Ja sam Dražen Janjanin, dolazim iz Prijedora i profesionalno se bavim boksom. Od svoje 8. godine sam u tom sportu kao klinac, znači imam preko 200 amaterskih mečeva. Krenuo sam sada u profesionalne vode gdje imam preko 33 meča. Od toga imam 17 pobjeda, svih 17 imam nokautom. Dobio sam razne ponude za mečeve cijelom svijeta, kao što su protiv Aleksandra Dimitrijenka, Derek Chisora, koji su bokseri, znači među prvih 10 boksera svijeta. Nedavno sam dobio ponudu da boksam u Berlinu na jakom turniru gdje sam boksao protiv jako iskusnog boksera koji je olimpijski prvak, znači amaterski, sad je krenuo u profi borbe, ima 3 pobjede, sva 3 nokauta. To je poznati Teodor Pulev, rođeni brat od Kubrata Puleva koji je... Ušao sam stvarno spremno, išao sam da pokažem se u najboljem svjetlu. Međutim, desio se taj incident što na kraju krajeva mediji su dizali i pisali kao nokaut godine, među prvi 10 nokauta da će ući, mislim, to mi je stvarno smiješno, jer su neki mediji pisali koji su iz Bosne i Hercegovine, jer ja ipak boksam pod zastavom BiH, mislim da nisam to zaslužio tako od njih. U minulom druge runde da se stavio incident gdje sam na konopcima okrenut leđima, znači dok je bilo razmjena udaraca od strane protivnika, on je znači napadao na mene. U trenutku kada sam se htio da oslonim na konopce, distancijeri su bili pomjereni na sred ringa, oba dva distancijera koja idu, znači jedan ide na jedan kraj, drugi na drugi kraj konopaca. Oni su bili pomjereni oba dva, kao što ste vidjeli na snimku, bilo su oba dva pomjereni na sredini ringa, gdje je ostala velika praznina, tu gdje sam se ja bio naslonio. U tom trenutku, kako je protivnik napadao prema meni, udarao me, znači bio sam pokriven, pogodio me u lakat i u tom trenutku sam se naslonio na konopci i ispao sam iz konopaca. U tom trenutku mi sam iščešao rame, namještali su odmah na licu mjesta, tako da imam sve ljekarske dokaze i to, i bio sam svjestan, znači nokauta nije bilo. Jeste protivnik u tom trenutku mene napadao i udarao, ali nokauta nije bilo, jer sam bio svjestan dole kad sam pao, svjestan svega. Nije mi teško toliko i ne boli me toliko što sam rame izvalio i to, nego me više me boli to što medije pišu, znači lično naše medije iz Bosne i Hercegovine koji pišu da sam doživio strašan nokaut ili nešto tako slično, i ljudi koji komentarišu, mislim da su to ljudi koji uopšte se ne razumiju u boksu. Ne znaju da ja toliko godina sam u tom sportu, znači znam i da izgubim, znam i da pobjedim, uvijek sam isti. Čovjek koji me poznaje dobro, znači kakav sam i šta sam, ali ti njihovi neki komentari od nebitnih ljudi, to mi stvarno malo više povređuje i nisam očekivao to tako.